Lijep pozdrav. Političke odluke o otkupu cjelokupnog udjela mađarskog MOL-a u INA-i i nakon toga listanje 25% minus jedne dionice HEP-a na burzi kako bi se namaknuo novac, ono je što već danima zaokuplja hrvatsku javnost. U večerašnjoj temi dana svoje će mišljenje izreći politički analitičar Žarko Puhovski te energetski konzultant Jasminko Umičević. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. Gospodine Umičeviću, da je strateško partnerstvo Hrvatske i MOL-a promašeno i štetno, to znaju već i ptice na grani. Je li vladin plan za INA-u uistinu jedino rješenje i kako će se u slučaju otkupa vratiti uloženo, u kojem zapravo nekom vremenu? Pa ako analiziramo, dakle, nikad ne postoji samo jedno rješenje. Ja vjerujem da je razmatrano i više i postoje drugi neki modeli od kredita, od zaduživanja preko investicijskih fondova pa zalaganjem dionica INA-e do ovog prijedloga, do ove zapravo varijante koje sad vlada, vidimo unisono podržavaju svi članovi vladajuće koalicije. Mislim da je iza svih tih rješenja ja vjerujem da postoje analize. I vjerujem da se vlada odlučila za ovo. Jel biste vi da ste premijer izabrali ovaj model? Pa sad teško mi je to reći, to je hipotetsko pitanje. Mislim da bi se dvoumio između dva rješenja. Jedno je rješenje ovo, drugo je rješenje da se ta cijela operacija radila preko investicijskih banaka, velike svjetskih banaka, danas ima kapitala. Ono je možda dugotrajnije. Vjerujem da je ovo nešto što se brže može napraviti. A s druge strane, mislim da, ja sam to javno rekao, da mnogi se kolege stručnjaci neki ne slažu, neki se slažu, recimo kao možda jedan naš jedan od najuglednijih energetskih ekonomista, profesor Krajcar sa fakulteta elektrotehnike i računarstva. Dakle, radi se o nečemu što je neminovnost. HEP dugoročno nema potrebe, mada postoje u svijetu neki primjeri, recimo u Njemačkoj, gdje država ima puno veći vlasnički udio nego u drugim zemljama, no međutim negdje između 30% do 40% se zapravo u tim energetskim kompanijama daje na tržište. Dakle, ne prodaje se, nego se kroz nuđenje na tržištu, kroz razne oblike. Dakle, jedno od rješenja, ja vjerujem da ova odluka nije donešena na prečac. Pretpostavljam da su angažirani neki stručnjaci koji su... Vidit ćemo u svakom slučaju razvoj situacije. Profesore, otkup MOL-ovog udjela u INA-i vlada je vezala uz djelomičnu prodaju HEP-a. Politički gledano, kako komentirate sve ovo što se zakotrljalo od objave gubitka arbitraže? Dvije stvari su ovdje važne. Sve vlade u zadnjih 20 godina su imale kao program denacionalizaciju, dakle privatizaciju. Sad se nabud radi o nacionalizaciji, dakle INA-e, i denacionalizaciji HEP-a. I to je prvi problem koji je ozbiljan, sadržaj. Drugi, koji je uvijek važan, je naravno onaj proceduralni. Nije jasno ko i kada donio odluku. Nama se pojavio uz bakalar premijer na Badnjak i rekao postoji odluka. Nije bilo jasno kad je odluka donešena, na kojoj sjednici vlade i tako dalje, odnosno preliminarna odluka. I drugo, potpuno je nejasno zašto je stvar tako hitna. To je jedan neugodan udarac s tom arbitražom, ali se ništa ne mijenja odnosno na sadašnju situaciju u tom odluku. A kako ste vi protumačili zašto je stvar tako sada upravo hitna? Ja mislim da je predsjednik pod pritiskom prigovora da premalo odlučno djeluje, da je htio pokazati da je on u stanju djelovati, prelomiti, lupiti šakom o stol, tako je, i da mu ne treba puno vremena i možda je u pravu. Ali on je stvorio atmosferu žurbe za koju ja ne vidim zašto postoji. Jer ponavljam opet, taj omjer postoji već ne znam koliko godina. INA funkcionira na način koji nikako nije dobar, ali se neće promijeniti ni u narednih 6 mjeseci, što god da se dogodilo. To je veliki sustav, to se polagano mijenja. Dakle, stvorena je atmosfera nervoze i žurbe za koju ja ne vidim da je bilo razloga, koja vjerojatno u pregovorima neće pomoći hrvatskoj strani. A može li se polovina INA-e kupiti četvrtinom HEP-a? Što je zapravo danas vrijednost INA-e? Koliko Mađari mogu otići daleko u dizanju cijene i zašto bi nam uopće prodali svoj udio? To je nešto što je sad često u javnosti. Prvo pitanje, može li se kupiti pola INA-e sa četvrtinom HEP-a? Nažalost, može. Neke analize koje smo radili u prošlosti pa sad i ovih dana zapravo pokazuju da je pitanje zapravo da li INA danas vrijedi jednako ili više nego 2003. godine. A apsolutno vrijedi puno manje nego 2009. godine.
Sami ste rekli na početku, od kad je MOL preuzeo 2009. godine upravljanje INOM, svi naturalni pokazatelji poslovanja padaju po stopama od 5 do 7% godišnje. Mm-hmm. Dakle, ne ukupno u 6 godina, nego svake godine, za 5. Potoliko, dakle, to je nešto što se desilo i zapravo INI prijeti urušavanje. INA je devastirana i ovo je zapravo ova odluka, ko govorimo o odlučnosti i kratkoći vremena, ja mislim da takve odluke se i moraju donijeti. I vi zastupate tu tezu, ja vjerujem da to nije bilo na brzinu, ja vjerujem da su postojale neke i razine, ima neke informacije, ove kalkulacije, analize. Ja vjerujem da sad predstoji zapravo taj period usklađenja zapravo i mislim da nam predstoji izrada energetske strategije Hrvatske. To je nešto što je najvažnije. A onda će se tom energetskom strategijom Hrvatske zapravo na razdoblje do 2050. Uh-huh. godine zapravo sve to napraviti. Dobro, je li možda trebalo pričekati donošenje te energetske strategije pa onda ulaziti u sve skupa ovo? Pokušat ću biti, danas sam to već nekoliko puta ponovio. Kad pacijent ima gangrenu i kad prijeti opasnost smrti ili rezanja noge, ja vjerujem da treba odrezati nogu. I mislim da se Hrvatska nalazi u toj situaciji. Ako vam kaže jedan podatak, da su hrvatske rezerve nafte i plina manje danas za 40% nego što su bile 2009. godine, tim trendom za 5 godina imat ćemo pola rezervi, a za 10 godina nećemo imati više nikakve rezervi, jer MOL ne ulaže, MOL zaustavlja razvoj i ne onemogućava. Idemo, profesore, sada jedan korak dalje. Naime, saborski zastupnik Bulj je bio vrlo jasan. Kaže, treba raspisati referendum o prodaji HEP-a. Sve drugo je još jedna izdaja nacionalnih interesa. Treba li za ovako što raspisivati referendum i dizati narod? Gospodinu Bulju treba da diže narod, to je njegov posao. Naše da govorimo o stvarima objektivno. Objektivno je situacija ovakva. Nema logike da se za 48% nečega raspisuje referendum. To je naprosto pravno, sadržajno, besmisleno. Drugo, i ovako je pitanje ide li se dovoljno brzo, po mišljenju gospodina Mičevića, po mojem ne, ali svejedno, on je iz te uže branče. Dakle, ako idete na referendum, to znači u najboljem slučaju 7-8 mjeseci. Dakle, sve stoji i onda će tek doći do blokade. Moje mišljenje je bilo nešto između, ide se na Sabor se mora ići jer je to naravno prevažna stvar. Pokažu se alternativne varijante. Ono što je sad malo prije spomenuto, vi ne možete doći nama na Badnjak i reći to je jedina varijanta, točka. A da ne spomenete, razmatrali smo i neke druge i odlučili smo se za varijantu A. Čujmo sada malo i naše političare. Naime, MOST-ovo ministarstvo zaštite okoliša i energetike slaže se s kupnjom INE i predloženim modelom HDZ-a. Buljevo protivljenje djelomičnoj prodaji HEP-a ministar Dobrović nazvao je domoljubnom reakcijom iz srca, ali i dodao da detaljan uvid u proceduru pokazuje da u prodaji dionica nema ničeg lošeg. Ono što je bitno da u pripremi tog modela se svakako poduzmu koraci. Prvi je da se utvrdi točno o kojoj imovini se radi, da se ne dese ponove, dakle, situacije kakve smo doživjeli u Republici Hrvatskoj, poglavito sa, recimo, telefonskom infrastrukturom. Zatim, vrlo je važno da se krene odmah sa jačanjem financijskog plana, zato što je HEP tvrtka koja ima snažne potencijale za razvoj, praktički za širenje u cijeloj regiji. Sada smo svjedoci jedne umrtvljene politike, dakle razvojne HEP-a, praktički situacijom izlistavanja na burzi, dizanjem standarda poslovnog upravljanja, smatramo da će se steći uvjeti da se tvrtka u stvari ojača. I premijer Andrej Plenković odgovarao je danas na pitanja o kupnji INE i prodaji dionica HEP-a. Očekivanje branitelja da 7% dionica naše elektroprivrede bude dodijeljeno Fondu hrvatskih branitelja nije konkretno komentirao.
po nama je najprimjereniji i najkorisniji model kako bismo otkupili MOL-ove dionice INA-e. Smatramo da je inicijalna javna ponuda za dionice HEP-a 25-1% način na koji će Hrvatska ostvariti punu kontrolu dvije ključne energetske kompanije, dakle i HEP-a i INA-e, i na taj način priskrbiti sredstva za otkup, a bez kreiranja novog javnog duga. Kada je riječ o hrvatskim braniteljima, ovo je vlada koja je njima dala posebnu pozornost. Vi znate da ministar Medved radi zajedno u jednom partnerskom duhu sa braniteljskim udrugama na nacrtu novog zakona o pravima hrvatskih branitelja, jedinstvenog, dakle koji bi objedinio ono što danas imamo u nizu zakonskih tekstova. A kada je riječ o zakonskom okviru za ovu inicijalnu ponudu, dakle zakon o privatizaciji HEP-a, mi ćemo tada sva pitanja koja su na dnevnom redu staviti na stol. O ovom detalju koji ste vi sada spomenuli u ovom trenutku sa našim partnerima iz Mosta nije bilo riječi. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić uputio je pismo premijeru Andreju Plenkoviću i predložio sastanak o budućnosti Hrvatske. Kao jednu od najvažnijih tema istaknuo je energetsku neovisnost Hrvatske. Premijer je prihvatio poziv rekavši kako ta tema zahtjeva široki politički konsenzus te da će zato razgovarati sa SDP-om. Šef oporbe smatra da se proces privatizacije HEP-a ne može vezati za proces upravljanja INA-om te da bi on mogao značiti rast cijene struje i da zato vlada mora držati uzde u svojim rukama. To znači zaštititi proizvodnju i zaštititi radnike u INA-i. Čuli smo, vidjeli plan kojim se predstavio plan da će se privatizirati HEP da bi se otkupila INA. Da vlada ima dobre namjere, onda bi taj plan bio jasno i glasno predstavljen opoziciji, da ga možemo i kontrolirati i da cijela hrvatska javnost bude upoznata sa detaljima tog plana. Očito je, ukoliko ne postoje detalji toga plana i ukoliko nisu bili spremni razgovarati sa opozicijom oko privatizacije HEP-a, da se nešto iza brda valja. Prema tome, to je nešto što sasvim sigurno ne možemo dopustiti. HEP je strateška nacionalna kompanija, direktno je zadužen za isporuku struje svim hrvatskim građanima i gospodarstvu i onim najranjivijim skupinama. Jučer je na Rebru otkazano, koliko sam čuo, 30 operacija zato jer je nestalo struje. Dakle, sa on energetskom neovisnosti Republike Hrvatske se nitko ne smije kockati. Gospodo, pa koliko je meni poznato, ovaj plan koji sada predlaže HDZ, zapravo je još se o tome razmišljalo i na užem kabinetu Milanovićeve vlade. Dakle, ne vidim sad u čem je problem. Ne samo razmišljalo, nego je uži kabinet vlade Zorana Milanovića i donio i odluku da se krene u taj postupak. Angažirani su konzultanti međunarodni, jedna velika međunarodna investicijska banka, tako da moram priznati da ne mogu sad sve poloviti što se dešava od dana. Lovi li Bernardić sve što se događa? Vjerojatno ne, ali moglo bi se, to je opasnost, sa Hrvatskom elektroprivredom početi događati ono što se na početku događalo sa INA-om. Tako isto što sa INA-om. Načnemo početak i onda... Pa komad, a ovo je ipak javno dobro. Drugo, premijer je jasno rekao da će bivši branitelji dobiti zakon, a neće dobiti dionice. Prema tomu tu je on svoj stav jasno pokazao, tu će biti poteškoća. Ali ključno pitanje strategije. Sada je vrijeme da se počne razmišljati o zatvaranju INA-e za 25 do 30 godina. To je strategija. Ovo sve drugo su srednjoročne mjere. Gospodin Ljubo Jurčić, bivši ministar, predsjednik ekonomista Hrvatske, tvrdi da INA više nije strateška kompanija, odnosno da nema tu stratešku važnost. U čemu se onda ogleda njezina važnost za Hrvatsku? Pa gledajte, gospodin Jurčić je prodavao INA, da tako se izrazim, u onoj prvoj privatizaciji Račanove vlade. I ono što ja sigurno tvrdim i mogu dokumentirano dokazati, da je INA onda bila strateška kompanija. Zašto je on mišljenje promijenio, to je isto posebna tema. Gospodo, 12 minuta je malo za ovakvu vrlo kompliciranu temu, no vjerujem da će u sljedećih mjeseci itekako biti prilike da opet razgovaramo o ovim problemima. Hvala vam što ste bili gosti Teme dana. Hvala vam. Molim lijepo. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav do sutra.